Skupština Zeničko-Dobojskog kantona uputila je parlamentu Federacije inicijativu za formiranje jednog fonda zdravstvenog osiguranja u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ukidanjem 11 kantonalnih fondova i formiranjem jedinstvenog fonda svim pacijentima na području ovog entiteta omogućila bi se jednaka prava u oblasti zdravstva, što u ovom trenutku nije slučaj. Bivši direktor kantonalnog zavoda zdravstvenog osiguranja koji je pokrenuo inicijativu kaže kako podaci sa terena ukazuju na diskriminaciju među pacijentima. Prosječna godišnja potrošnja u federaciji po osiguraniku iznosi oko 55 maraka, s tim da pacijent u Orašju primjerice troši skromnih 30, a u kantonu Sarajevo 165 maraka. Nije poenta ovdje prozivanje nikoga, nego suština same priče jeste dovođenje u isto pravo, barem osiguranika sa područja cijele federacije.